ako stanu radnice, stat će cijeli svijet. Sve više žena diže glas, staje uz drugarice koje umiru zbog mizoginih zakona, kao što se to primjerice događa u Poljskoj. Zato danas pozdravljamo i Rijeku, i Beograd, i Skopje, i Banja Luku, Tuzlu, Brno. Pozdravljamo sve gradove koji za 8. mart glasno i borbeno marširaju. Živio feminizam, živio ženski štrajk, živio 8. mart. Marširajmo!